U posljednjem, trećem kolu Nizozemci i Čilanci će u međusobnom dvoboju odlučivati o prvom mjestu. To su reprezentacije koje će biti suparnici momčadima koje prođu u osminu finala iz naše skupine A. Prvenstvo se nastavlja utakmicama u grupi C te jednim dvobojem drugog kola u skupini D. Teju se s početkom u 18 sati Kolumbija i Obala Bjelokosti, te u 23 Japan i Grčka, dok će u 21 sat početi utakmica Engleske i Urugvaja. O ostalim sportskim događajima Lovorko Magdić. Poslije podne u 13 sati u Zagrebu je ždrijeb za europsko prvenstvo rukometašica koje će se krajem godine održati i u našoj zemlji. Hrvatska ženska košarkaška reprezentacija je pripremljena na europsko prvenstvo u Mađarskoj i Rumunjskoj sljedeće godine. U kvalifikacijskoj utakmici u Slavonskom Brodu slavili su Bugarsku 71. Izbornik Braslav Turić. U jednom trenutku smo otišli na čak i preveliku, možda malo prerano smo otišli na preveliku razliku, došlo je do pada koncentracije, na pada su udjelitelji. Igrače protiv francuskog igrača.